U ovom kratkom videu pokazat ću vam jednostavnu organsku prihranu za papriku. Ali osim paprike možete ju koristiti i za salatu, rajčicu, krastavce, tikvice, brokule i druge biljke. Predstavit ću vam recept koji će poboljšati veličinu, hrskavost i sočnost vaših biljaka. Prije nego što vam otkrijem sastojke, važno je istaknuti ključne aspekte uspješnog uzgoja. Održavanje pravilne vlažnosti tla je ključno kako bi korijenje biljaka ostalo hidrirano. Također, važno je pratiti temperature i izbjegavati ekstremne uvjete koji bi mogli naštetiti rastu i razvoju biljaka. Pravilna prehrana je također od presudne važnosti. Biljkama su potrebne hranjive tvari poput dušika, fosfora i kalija kako bi potaknule zdrav rast i razvoj. Konačno, važno je osigurati dovoljno prostora između sadnica kako bi svaka biljka imala dovoljno mjesta za rast. To će smanjiti konkurenciju za hranjive tvari i vodu, što će rezultirati boljim prinosom i kvalitetom biljaka. U 5 litara vode dodajte 3 žlice drvenog pepela i 1 žlicu talaga od kave. Sve dobro pomiješajte i zalijevajte salatu 2 puta mjesečno. Na taj način biljke će dobiti sve potrebne minerale i brzo će rasti. Prijatelji, svakako se pretplatite na naš kanal jer vam svakodnevno donosimo besplatne savjete. Hvala vam, pozdrav!